Ukrajini. I to se upravo desilo. Krenula utrka 3000 metara za vodane, za kadetkinje. Kao što smo rekli, velika skupina, evo, iznenadiće dobar odaziv djevojaka na utrku. Tu su i kazini boce, velike improvizirani ovdje, velike prepona, ukoliko su ti produkljeni da se tečar trča, vodim se da to hodane prijeti pitanje, onda da bio i opomenu i kaznu boksovima, a sad će uvijek kako ide, evo, ipak veliko to je to, ovo nije radici i to, i Mihajlo Pešić, kolegica, čijem kolegu, kolegu, Mihajlo Pešića, i potom je Vito Dragić, tu su, već to nije to, neđe baš, Kujić i Gabriela Pešić, najbolji projec za Adrana, i vidjet ćemo kako će se to sada odvijati. Još 7 krugova za Bjelovke, još 7 krugova za Bjelovke. Inače, kao što znate, Bodan je olimpijska disciplina, čak četiri kompleta od Bodala se bilo do sada, sada je dosta nekih promjena. Bjelovke je i trebalo hodati 35 umjesto 50 kilometara, a oni su kandidati su Bruno Erenko iz Hrvatske i Ivana Revenić, koja će sljedeći danas nastupiti i kraće vozi utrke na 10 kilometara. Evo, da sada vidimo nešto što izgleda lagano, ali treba reći da brzi hodači na velikoj brzini postoji velike brzine, čak i preko 15 kilometara, 16 i više, što je za većinu trkača čak izazov problem, pogotovo na toku 20, 30 ili 50 km. Odvajaju se djevojke Agrema i sada prošli su 400 metara, približavaju se, da kažemo tako, šestini staze, 3-500 metara. Prvih 500 metara, to je negdje na 2:27:08, negdje na 2:30 minute. Možda se ja sam sa imenom tamo na treće mjesto Vito Gregić i Pavel Pešić iz Dinama i vidjet ćemo kako će ići. Ona se je dvojac Agrama. Po ovome trebali to biti Ređebašić i Indra Mulić, jer je ovdje ipak i nešto sporija od Inge Bunić, 18.4.19. I mislim da će se Ređebašić 141 i Inge Bunić 31 takvi broj. Vita Gregić i Pavel Pešić su na trećem i četvrtom mjestu. A to je ono se već ima, ali evo lijepa slika, ipak da se opet budio veći interes za ove discipline. Naravno, da dolazi do situacija, vidimo si da disciplina je tako bakarski, tako dugi disciplina, da ćemo imati priliku. Gledajte, vrlo zanimljivu utrku na 10.000 metara, jer se veći broj atletičara već je kadrirao u tim utrkama i oni koji dolaze sa polu maratona maratona, također oni koji dolaze sa 3.000 zapreke i 5 i bit ćemo kako će to biti. Evo, zanimljivo društvo, djevojaka, znači Agram sa tri Dinamo, Zagreb, Zapok, Mladost, Stip Zaprešić, Medulin i Stubica. Čini se 7 klubova čak zastupljeno u ovoj utrci kod kadetkinja. Za sada čini se da će tamo Zana Ređepaš biti prva, ona ima 20 minuta za 16 minuta. Molim na tenisku sudu da otvori vanjski WC kako bi korisnici mogli
koristiti vanjsku VK-u sukladno ovog mjera. Hvala. Evo, Zana Vesitaš čini se ovom trenutku najspremnija, 656, jedina djevojka ispod 17, jedina djevojka ispod čak 18 minuta u trenutku. Suvereno vlada, ulazi u klub nakon 5 minuta i 20 sekundi. Tamo je borba između Vite Gregić i Pavle Pešić će biti za treće mjesto, kako sad stvari stoji ukoliko ne dođe do promjena približavanja. A vidjet ćemo što će se dešavati u startu ove utrke. Evo još treća atletičarka Agrama, čini se da je to Gabriela Lešić. Vidjet ćemo kako će to proći. Nadam se da ova tiša koja je rosi tu, da neće previše pokvariti djevojka na vrijeme. A djevojke nastoje odhodati najbolje što u ovom trenutku mogu i ako bude moguće postaviti svoj osobni rekord. U ovom trenutku izgleda da su prve dvije medalje zlatu srebro rezervirane za Petrčak Jagrama, naravno to se može pogledati, ali i Pavel Korak, Pavel Pešić i Vita Gredić, to je ono što čini natječano zanimljivo, mi što treba vidjeti da li će se neko od njih uspjeti odvojiti, da li će uspjeti na treći neki pomak koji će donijeti brončanu medalju. Naravno, sve ovo što govorimo o uzmanju sa rezervom, da će neće dosti uzme palka, koncentracije, pad ritma i jednostavno odustavno je zazna, ali... Ali za sada to je... Recimo tako veliki izvedi za zlato za Zanu Vesitaš koja potvrđuje svoje epitete favorite za ovu utrku. A za sve posjetitelje, pečare, ovo dobili smo informaciju da su vanjski toaleti otočani, kako na sjeverne, kako na južnoj strani, tako da možete koristiti bez koristiti internet prostorija. Najviše se gledam da dobiti plaća, da ne ulaze u potpustivanja epidemioloških mjera. I sada klubova zastupljena je znači u ovoj disciplini. Za sada prva dva mjesta za Agram, a za treće i četvrto mjesto, odnosno za treće mjesto, na trećoj i četvrtoj poziciji bore se Paola Pešić, Tina Lozinjac i Vita Gregić, ovim prepoznatljivim rozim dokorinkama i žutom dresu. I vidjet ćemo kako će se to sve rastaviti. Naš vrijedni Renato Brandžovica, sve ovo idemo, Gabriela, idemo!
nas na 11 minuta utakmice i tako vidjet ćemo da sada još uvijek pravo kiši, ipak to bi nam vremenske prognoze za sada i to prinosio. Očekivala se veća količina oborina, nadamo se da će idući 5-6 sati to ipak izdržati. I pa će se napisanje regularno prijesti kraju. Evo ćemo još jednom, čini se to je Zana Rađopašić, 1-4-1 treba je biti broj. Još... Čini se da je Zana Veđedaš već posigurala pitanje pobjednika, jer to je dva kruga do kraja. A tamo je još uvijek u borbi za broncu Peša Srednjić, kao sinanske družanke, recimo, ne daju se dvojiti jedna od druge, ali to će se ipak na kraju morati razriješiti. Ispravke, Istrke, Inga Nović ulazi u posljednji klub, Inga Nović je atletski klub Alman, to je najbolji rezultat do sada 18-0-4-51 i ona će biti prva, a Zana Rađopašić će druga, zamijenili smo ove dvije tehničarke, a tamo čini se da je tehničarka Medulina, Natalij Topić u borbi sa Vitom Gregi za treće mjesto, a ne Paola Pešić u sličnim dresovima, plavim, kao jedna od druga, jedna od tehničarke Medulina imali 3, Natalij Topić, Vara, Star Kicije i Kim Radišić. Svi ulazi je posljednji krug. Čini se sasvim izvisi 250 metara do cilja, da će Linda Nulić i Dabeski kluba Agram 2008. godišnji, znači jedna talentirana mlada djevojka, čak 2 godine nagrada od Olimpije, Turske Federacije Hrvatske, sa 18.31. Mi će uvijek u prvi tog rezultata koji će proći. 200 metara do cilja, pozdravimo Lindu Nulić, Rađopašić 42. a borba za treće mjesto je između Vite Gremić i čini se da je to 3-7-1-0, Natalij Topić, atletski klub Medulin, kao što smo rekli, to nije Paola Pešić i sada postaje to ozbiljno, rekli smo i osobno, naravno malo šale, to osobno postaje u smislu ko će osvojiti brončanu medalju, a ko će biti onome pod navodnicima nazvarim četvrtom mjestu, evo, malo vrame na kraju, a pozdrav aplauzom za Lindu Nulić, 2008. godište, 30-godišnja devojka, znači ona je mlađa kadetkinja, a ostaje nastavno
pratnje Hrvatske 2000 metara vodom za Panetko. Linda Miliće, jedan prosak manje, odlična tehnika, suverno valjanje, Jelića Rendika će to biti na kraju, naravno, vidjet ćemo ko će naša sličica ekipa. Oće, bravo Linda, čestitamo. Sada druga će biti Dana Rezupašica, brojno 1-4-1, ali nije mi još morala pričekati, jer je Linda Novic napravila jako dobar rezultat. Rezupašica, sada brojno 141, 2006. godište, Adam Zaleg. Iako, po najboljim rezultatima ovdje 2006. godište, Linda Milić, dvije godine mlađe, a to je zato, a Zana Rezupašica koja srebrnu medalju u konkurenciji Kadačina. Dakle, srebro i zlato odlaze u kolekciju ako se kluba Agram, a bronzanu medalju će dobiti za Medulin Natali Topić, broj 37, 10, Natali Topić je finiširala, Viki Brojnić, vodali su neko vrijeme zajedno nekih 7, 2, 6 i pol, a onda je Natali Topić dobila medalju za Medulin i tu je kraj, kao četvrta dolazi Vita Grenić. Evo, još jedan aplauz. Evo, rekli bismo, Medulin se kao i Štubica nametla kao jedna mala velesila od Vodane, čak nekoliko Olimpijskega, ali tri izvijek iz Medulina ovo utrci Stubica, pa kreze kod podnota koji Milici dosta dobro radi, tako da šire se taj klub podači klubu, da sad je inicijativa koji radi sa podačima. I tu ćemo vidjeti, evo, još ovaj klub, čak negdje se prave razlike, više od 400-500 metara, onako bolje, evo tu dolazi nešto. Ovo je to je za peto mjesto. Evo, to je to, hvala ti se pozdravimo, bilo je kapu, ali mi čini se da su to dvije hodačice, također iz Medulina. I pozdravimo je šesto i sedmo mjesto. Ima ta ručna iznalosti kao...